jedna tema otvorena? Pa to je također pitanje za gradsku skupštinu grada Zagreba. Govori se o jednom bolnom trenutku Domovinskog rata, hrvatske povijesti. Takvih je bolnih trenutaka bilo jako puno u Domovinskom ratu. I opet se vraćam na ono što sam prije rekao, svaku žrtvu promatram, pojedinačnu žrtvu promatram u istom svijetu. Ova vlada, kada je u pitanju upravo ta tragedija obitelji Zec, pokazala je gestu na način da je prošle godine, a ove godine će potpredsjednik vlade nastupiti toj komemoraciji, što prije toga nikada nije bio slučaj. Prema tome, ovoj se vladi teško može imputirati, jer s brojnim svojim aktivnostima i gestama nastojimo jasno se pokazati koliko i na koji način pristupamo u svakoj žrtvi koja se dogodila ili u Vukovaru, ili u Varivodama, ili u Kninu. Dakle, nastojimo te bolne trenutke Domovinskog rata nadići jednim civilizacijskim, ljudskim pristupom. I mislim da to se prepoznaje u svakom koraku, u svakom postupku ove vlade. Je li zaista komemoracija za obitelj Zec gesta vlade, jer Boris Milošević bi vjerovatno bio tamo tako i tako zbog SMB-a? Gospodin Boris Milošević tamo ide kao potpredsjednik vlade Republike Hrvatske. Na tome, samim time jasno da je to i postupak i odluka Andreja Plenkovića i ove vlade.